Dame i gospodo, najnovije objave o prepiskama Plenkovićevog ureda kao i drugih dužnosnika s direktorom Hrvatskih šuma jesu slika današnjeg stanja u Hrvatskoj. U Hrvatskoj postoje moćnici i njihovi interesi, a zakoni, pravila ili natječaji te moćnike ne zanimaju. Za Plenkovića i njegove moćnike pravila postoji isključivo kao sredstvo za ostvarivanje osobnih gramzljivosti, a na račun običnog čovjeka. Za ove sramotne poruke doznali smo isključivo zahvaljujući europskom tužiteljstvu, jer da je po našemu DORH-u sve ove poruke bile bi sakrivane. Valja naglasiti da ove poruke jesu stvarni prikaz kako funkcionira sustav u Hrvatskoj. Na identičan način se donose odluke u većini područja u Hrvatskoj, od pravosuđa do znanosti. Nemojmo imati iluzije da sudovi ili DORH drugačije postupaju nego Hrvatske šume. Drskost i koristoljublje vladajućih moćnika prešlo je sve granice. Oni jednostavno sve prilagođavaju svojoj osobnoj koristi, bilo zapošljavanje, dodjela javnih poslova ili sudske odluke. Pravila i zakoni se ne provode, već se prilagođavaju moćnicima. Svatko normalan se pita, kakve veze ima glasnogovornik vlade Milić sa šefom državne tvrtke koja se bavi šumama? Ili kakove veze ima predsjednik Sabora Jandroković s prodajom drva pojedinim tvrtkama? Naravno, postavlja se i pitanje kakvi ljudi upravljaju velikim gospodarskim sustavima i dopuštaju si da im se upute daju putem SMS-ova. Gdje im je osobni i poslovni dignitet? Upravo je u tome problem. Naravno, ne samo sada za vrijeme Plenkovića, vladajuće vrhuške, i to već gotovo 20 godina, upravljaju Hrvatskom na način otvorenih zlouporaba pri kojima su poslušnost i ucjenjivost isključivi kriteriji za obnašanje javnih funkcija. Potpuno je jasno da se ovaj protuzakoniti pristup primjenjuje i u HEP-u, i u Hrvatskim vodama, Plinacru, ministarstvima. Spomenutim pristupom Plenkovićeva vlada je deformirala gospodarstvo i tržište rada, jer kao što u ovim prepiskama vidimo, u Hrvatskoj za najniže pripravničko radno mjesto potrebna vam je intervencija iz vlade. Hrvatska, koja ima sve predispozicije biti uspješna i bogata država, zbog lošeg vođenja i zlouporaba vladajućih struktura svedena je na kolektivni socijalni slučaj. Reakcija Plenkovića i ostalih dužnosnika na sramotna otkrića jest ujedno i dokaz zbog čega se Hrvatska nalazi u krizi. Plenković se naime na jučerašnjoj konferenciji za medije potpuno pogubio. On je izjavio da je ovu prepisku imao jedan drugi medij, ali ju nije htio objaviti. Odakle Plenković zna zašto pojedini mediji ne objavljuju prepisku i naravno kakav je to medij koji ovakvu sramotnu prepisku ne želi objaviti? Plenković je jučer otvoreno priznao da kontrolira medije, a njegovo jučerašnje bahaćenje ima samo jedno uporište, a ono se zove blokada pravosuđa. Jer da se ovaj slučaj, kao i ovakva reakcija predsjednika vlade na isti, dogodio u Austriji, Velikoj Britaniji ili Slovačkoj, Plenković ne bi jutro dočekao kao premijer, kao što bi automatski bila i otvorena istraga zbog zlouporabe položaja. A što je posljedica? Blokada pravosuđa od strane Plenkovića i ostalih moćnika hrvatskim građanima čini život drugačijim nego u drugim europskim državama. Jer u čemu se razlikuje život u spomenutim državama od života u Hrvatskoj? Razlika je u tome što čistačica u Njemačkoj za 600-satno radno vrijeme zarađuje 1450 eura neto, a čistačica u Hrvatskoj za 8-satno radno vrijeme jedva 500 eura. Isto tako, cijena jaja u Europi je narasla 30%, u Hrvatskoj 64%. Zašto je to tako? Zato što u navedenim europskim državama, kad se sazna da predsjednik vlade državnim novcima podmićuje medije ili zlorabljuje svoju dužnost, onda mu državno odvjetništvo i policija ulaze u ured, predsjednik vlade daje ostavku, te ga se automatski procesuira. U Hrvatskoj smo u zadnja dva tjedna svjedočili potezima Andreja Plenkovića koji su u potpunosti protivni interesima hrvatskih građana. Smijenio je ministricu Natašu Tramišak zato što se borila protiv korupcije. Postavio je za ministra Branka Bačića koji je dokazivo sudjelovao u Sanaderovoj korupciji te time poručio da se nepoštenje isplati, a poštenje kažnjava. Prije par dana doznali smo da je Plenković europsko tužiteljstvo dokazalo da je aktivno sudjelovao u korupciji pri nabavi softvera za ministarstvo Gabrijele Žalac. Isto tako,
Kao što sam spomenula, doznali smo da Plenkovićev glasnogovornik Milić daje upute direktorima državnih tvrtki koga trebaju zapošljavati i s kime trebaju poslovati, kao i izravni utjecaj kako bi kompromitirani, dubiozni javni manipulator Krešimir Macan dobio posao od Hrvatskih šuma. Koje to ovlasti ima glasnogovornik vlade da nameće koju će agenciju angažirati Hrvatske šume? Ovdje treba napomenuti da je hrvatska javnost od najviših tijela državnih vlasti izložena sustavnoj i gruboj manipulaciji. Osobe kao Krešimir Macan, izvjesni Pero Maldini ili profesor Dragan Bagić nastupaju kao neovisni analitičari ili akademski autoriteti, a u biti su vladini ovisnici koji iz materijalnih ili drugih pobuda otvoreno manipuliraju i lažu hrvatsku javnost. Potonji od navedenih Dragan Bagić će tako ustvrditi da je dokaz o Plenkovićevom sudjelovanju u nabavi softvera politički nebitno. Znači, profesor Bagić smatra da su Austrijanci, Francuzi, Nijemci i ini glupi jer njihova državna tijela poštuju zakone i bore se protiv korupcije. Logika profesora Bagića je da je korupcija sasvim u redu, te da suprotstavljanje korupciji nije poželjno. Usput, taj profesor Bagić jest jedan od bitnih čimbenika u namještanju anketa, a u Austriji osoba koja je djelovala kao Bagić završila u zatvoru. Kada bi Hrvatska akademska zajednica bila odgovorna, onda bi Filozofski fakultet zbog ovakvog zalaganja za korupciju profesora Bagića potjerao iz svojih redova. Dame i gospodo, svatko tko štiti nepravilnosti ili opravdava nepoštivanje zakona izravno radi protiv interesa hrvatskih građana, hrvatske države kao i europskih vrijednosti. Vladavina prava ne poznaje ime i prezime, društveni status ni boju očiju. Vladavina prava znači jednakost pred zakonom. Andrej Plenković, Marko Milić, Gordan Jandroković ili Krešimir Macan svojim su nemuštim opravdavanjem svojih zlouporaba u kojima su uhvaćeni dokazali da su oni i njihovi podupiratelji stvarni uzročnici nepravdi kojima su izloženi hrvatski građani. Ovdje želim podsjetiti svoje kolege zastupnike iz vladajuće većine, pogotovo one koji sebe nazivaju domoljubima, da onaj tko ne poštuje zakone svoje države, prezire svoju državu i sudjeluje u njezinoj razgradnji i naravno nije domoljub. U zadnja dva tjedna Andrej Plenković je svojim djelima pokazao da je duboko ugrađen u korupciju, te da je koncentriran isključivo na spašavanje sebe i svojih pomagača od pravosudne odgovornosti. Pri tomu se u potpunosti pogubio, te svjesno radi protiv interesa hrvatskih građana. Svojim koruptnim načinom vladanja razorio je osnove tržišnog gospodarstva, te hrvatske potrošače bacio u siromaštvo i depresiju. Svatko tko podupire Plenkovića, automatski podupire korupciju i razgradnju Hrvatske. Hrvatskoj žurno trebaju odlučni politički činitelji koji će bez straha i kompromisa uspostaviti red i zakonitost u Hrvatskoj. Stoga pozivam sve stručne, poštene, vrijedne, dobronamjerne i domoljubne sugrađane da se angažiraju i dignu glas protiv nepravde, gramzljivosti i uništavanja naše domovine Hrvatske.